Ranije ovog mjeseca na internetskim stranicama grada objavljeni su javni natječaj za 21 radno mjesto. Nije dugo trebalo da počnu šuškanja o navodnim namještenim radnim mjestima za HDZ-ovce. Pa dakle, jasno je, kad ljudi nemaju o čemu pričati, onda izmisle. Dakle, mi smo raspisali natječaj, javni natječaj, koji je jasan, transparentan, svi ga mogu vidjeti, svi se na njega mogu prijaviti. To nisu ljudi koji će raditi na izmišljenim radnim mjestima, koji se otvaraju samo radi njih. Nakon najave trenutne djelatnice o odlasku u mirovinu, raspisan je natječaj i za mjesto kave kuharice. Ja osobno nemam potrebe za kave kuharicu, jer sam sebi kuham kavu svako jutro. Međutim, naravno da kad dođu uzvanici u grad Dubrovnik, posjetitelji i svi oni koji dolaze, naravno da ih netko treba poslužiti. Zapošljavat će se i u upravnim odjelima, pogotovo za potrebe infrastrukturnih projekata. Niti jedan jedini projekt u gradu nećemo moći napraviti ako ne zaposlimo bar 2-3 inženjera građevine i arhitekture kako bi u budućnosti mogli voditi velike projekte. Ti se ljudi, tvrdi Franković, nisu dosad zapošljavali jer se u gradu ništa nije radilo. Neiskorišteni su, kaže, bili i fondovi Europske unije. A kako bi se to promijenilo, raspisan je natječaj za niz radnih mjesta u resornom upravnom odjelu. Ista osnovica plaće, no koeficijent složenosti poslova gotovo duplo viši. Ti ljudi nisu trošak, to su ljudi koji su specijalisti u privlačenju sredstava iz europskih fondova. Grad Dubrovnik je u prošlim mandatima privukao sve skupa 0 kuna iz europskih fondova, a mi sada pripremamo jedan veliki ciklus prijave na europske fondove. Povećanje broja zaposlenih u gradskoj upravi možda će pojedincima ostaviti gorak okus u ustima, no na gradskoj upravi sada pokrenutim projektima pokaže da je svako mjesto bilo nužno popuniti.